će prvo... Dobro jutro svima, ja sam Branka Genzić-Horvat, predsjednica Udruge za zaštitu okoliša Resnik, a ovo iza mene su vrijedni članovi iste udruge i prijatelji udruge. Danas smo ponovno se sastali ovdje da iskazimo svoje čuđenje, zabrinutost i nezadovoljstvo objavljenim neistinama i lažima koje gradonačelnik plasira u medijima u posljedno vrijeme, najavljujući i obrazlažući nekakav fantazmogorični zaokret u gospodarenju s otpadom, kojeg zapravo u Zagrebu nema, čak što više činjenice govore suprotno i dokazuju da on radi protiv zaokreta na bolje. Čak što više, projekt je ostao isti, dakle uključuje i spalionicu, isto tako ne zna da je zakonom regulirana djelatnost takvog centra, da je on isključivo i prvenstveno namijenjen prikupljanju obmiješanog komunalnog otpada, proizvodnji goriva za spalionice i da spalionica još uvijek stoji u svim programima. Nastoje po svakom slučaju zadržati takav štetan projekt, zanemarujući ekološke i zdravstvene probleme i za cijeli grad Zagreb koji će isti imati na tom tragu. Ništa od uspostave novog sistema, ništa od uspostave primarne selekcije, sprječavanja nastanka otpada, da sve daljnje aktivnosti su usmjerene da se taj projekt lažno prikaže kao ekološki, da bi se mogla na prijevaran način povlačiti sredstva iz EU. Na kraju krajeva, sve će to u novcu, zdravlju i okolišu platiti sami građani, to nam dokazuju već primjeri iz tri sagrađena centra u Republici Hrvatskoj, gdje su odmah porasle cijene otpada za građane koji trpe, velik broj građana u okolici trpi strašne posljedice, znači u ekološkom i zdravstvenom smislu. Dakle, sve to skupa i pojačano još nekim najavama njegovih osobnih ideja i povećanje objekata na toj lokaciji. Sve to skupa nije problem grada Zagreba. Stvorit ćemo novi gori Jakuševac s time da Jakuševac nećemo riješiti. Iako ga on pokušava priseliti u Resnik, zapravo to je već i započeo izgradnjom pod lažnom krinkom odobravanja lokacije za privremeno skladištenje građevnog otpada. Sad je posve jasno, a što smo sumljali od početka i što je kontra zakonima i svim pozitivnim propisima.